Evo, ovo je 22. godina da se održava festival Šparoga u Lovranu. Danas je recimo nekakva highlight ovog festivala koji se održava u travnju, a to je fešta od Šparoga gdje evo upravo u tijeku je priprema velike fritaje od 1000 jaja, 30 kg šparoga i 20 kg pancete u ovoj već tradicionalnoj padeli promjera 2 metra. S nama je danas i šef, dobro poznati šef koji je, evo mogu reći slobodno i Lovranac, jer živi kod nas u Lovranu, gospodin Stevo Karapandža. Pripremamo oko 500 porcija, evo unatoč vremenskoj prognozi, potrudili smo se da ne otkažemo ništa, imamo i backup poziciju krov nad glavom. Fešta je počela već rano ujutro gdje smo, da smo imali domaće snage, od najmlađih bile su lovranske čerešnice i mažaretkinje u partijske rivijere, bio je tu Kud Lovor Lovran, bio je tu Puhački orkestar Lovran i nakon što podijelimo ljudima ove porcije, porcije fritaje, započet ćemo i sa glazbenim dijelom gdje će nas zabavljati grupa Point i Šajeta. Ono što bih htjela naglasiti svakako je da ove godine je po prvi puta sve porcije su besplatne za sve posjetitelje, a ono što je još bitnije je da smo, nakon što smo, znači upregnuli smo i domaće snage za ovaj kulturno-zabavni dio, ali za ovaj ugostiteljski dio, jer smo sve sastojke nabavili od domaćih lokalnih OPG-ova i poduzetnika, pa su tako jaja došla iz Velog Brguda, iako nam je bilo nakon ovih uspješnih praznika teško pronaći ko će nam dati 1000 jaja. Panceta je došla od Buretića i šparog je naravno s naših obronaka Učke i naravno mladi luk s naše lovranske tržnice. Thank you.